Pregib znači ručicama, biceps pregib u ležanju na klupi. Tu se možete igrati isto sa klupom, znači sa nagibima. Mi ćemo vam pokazati par varijantica, znači prvi je da je klupa čak skroz ravna. Spustimo ruke dolje, ovdje otvorimo finodmanove, istisnemo biceps, fino udah, izdah. To je jedan od načina. Možemo znači malo i dignuti, za jedan zub, ovo ćete vidjeti češće po teretanama, tako da možete raditi u isto vrijeme, možete raditi neizmjenično, jedna, druga, možete čak raditi sa rotacijom, kažem, na vama je, ili hammer. To sve postoji, kažem, možete sjedati s tom kosinom, da li dignuti još čak za jedan zub, da li spustiti malo, na vama je.